narod koji zaboravlja svoju prošlost, nema zapravo ni svoje sadašnjosti, ni svoje budućnosti. Sama župa Svetog Luke osnovana je 1789. godine. Prije toga Novska je spadala kao filijala u područne župe, Kraljevu Veliku, Jazavicu te Gornji Rajić. I 1789. godine osniva se kao sama župa, župa Svetog Luke. Jako mi je drago što imamo i originalnu oltarnu sliku koja je bila u staroj župnoj kapeli. Ona je iz 1746. godine i do izgradnje nove kapele stajala je na starom oltaru. Poštovane novljanke i novljani, dragi gosti, dobrovečer i dobrodošli na izložbu Boce i vremena, na kojoj ćete imati jedinstvenu priliku vidjeti nekakve predmete, dokumente i fotografije iz obiteljske zbirke Stajko i župnog ureda župe Svetoga Luke. Evo, ja bih za početak htjela sve pozdraviti i zahvaliti vam svima što ste došli. Evo, u susret Danu grada Novske i samom blagdanu Lukava odlučili smo se za jednu sakralnu temu izložbe koja bi u biti prikazivala neke fragmente iz župne prošlosti, povijesti, pogotovo 18. i 19. stoljeće, uz pokoji predmet koji naravno pripada više 20. ali dobro. U samoj postavi izložbe ja bih se htjela za početak odmah zahvaliti gospodinu Živku i Željku Sajku, koji su vlasnici većine predmeta ovdje izloženih, jer su mi dali uvid u svoju zbirku i definitivno apsolutnu podršku u samoj realizaciji ovoga. Također velečasnom Milanu Vidakoviću, koji mi je otvorio crkvenu biblioteku i također dao uvid u Biblije, misale i crkvene knjige koje su isto ovdje dio izložaka. Također Pučkom otvorenom učilištu, gradu Novska na financijskoj potpori bez koje ne bi bilo moguće realizirati ovo. I apsolutno svima ostalima koji su mi pomogli da do ove realizacije dođe, pogotovo gospodin Željku Gašparoviću na stvarno velikoj tehničkoj podršci. Mi se posebno trebamo radovati večeras jer ovdje su izloženi knjige, eksponati, ne iz bilo čega, nego iz one nematerijalne, duhovne baštine. A svi znademo da je upravo duhovne vrijednosti zapravo temelj jednog društva i temelj jednog naroda. Meni je drago evo da su se organizatori ove izložbe obratili nama u župni ured. Ja bih rekao u zadnjem trenutku, jer ove godine veličasni kapelan i ja uspjeli smo nekako
kompletirati ili na brzinu navrat na nos. Zahvaljujući gospodinu Sajku, našu župnu biblioteku koja ima doista svojih starih knjiga, starih eksponata, naravno tu još ima puno posla da se stavi se na svoje mjesto, ali evo, ovo su ovako prigode kad grad nešto organizira, da se obrati isto i nama i mi ćemo uvijek izići u susret. I gradonačelnik grada Novske, gospodin Vlado Klasan, koji će ujedno i otvoriti ovu izložbu. Poštovana naša mlada i darovita, evo mogu reći odmah, umjetnica, da tako kažem, umjetnost je iskupiti sve ovo i organizirati na ovaj način. Na tragu toga samo želim reći da smo počeli proceduru izrade projektne dokumentacije za sređivanje hotela KNOP u Zavičajni muzej grada Novske. Zašto je to važno? Pa upravo što je Veličasni rekao, tko ne zna svoju povijest ne može znati ni što je zapravo i tko je, pa na tom tragu idemo. Novska, nažalost, ima fantastičnih primjeraka u ovoj galeriji Sajkovih, a nemaju gdje pohraniti to i prezentirati to. Znači, bit će stalni postav u tom muzeju Zavičajnog grada Novske sa koncertnom dvoranom. Prema tome, onda će Marija svoju kreativnost moći pokazati u jednom reprezentativnom prostoru, gdje ćemo mi svi dolaziti sa zadovoljstvom, pa i ovi naši krasni pjevači sa svojim izvornim folklornim vrednotama, gdje ćemo moći reći i okolo, evo vidite, mi postajemo jedan kulturni regionalni centar, pa na tom tragu ćemo i raditi. Mariji, evo kažem, stvarno mogu čestitati i zahvaliti na ovom poklonu za ovaj naš dan grada. Isto tako veličasno što je evo dao prigodu da se može u suradnji, pokazali smo da se može u suradnji sa između gradske uprave i naše crkve, može se puno toga iznijeti dobroga. Evo, želim vam da se lijepo večeras ugodno osjećate ovdje, da uživate u stvarima koje će nam biti vjerojatno prvi put pokazane, da mi to vidimo i da ne bih puno duljio, evo, otvaram ovu prekrasnu izložbu večeras. Hvala. Ja bih se još jedanput u ime Pučkog otvorenog učilišta Novska htio zahvaliti Mariji na organizaciji ove izložbe i naravno Željku Gašparoviću Gaši na njegove velikoj pomoći, ali i Veličasnom Vidakoviću i obitelji Sajko i što su nam omogućili, odnosno dali ove predmete da možemo izložiti i gradu Novskoj na sponzorstvo. Naravno, hvala i svima vama koji ste večeras došli, što ste uveličali ovaj događaj i evo ja bih iskoristio ovu priliku da vam, znači svim građanima grada Novske, čestitam na dolazeći grad. Hvala lijepo i uživajte u izložbi.